Važnost ove skulpture je višeslojna. Prvo je svakako svjetska kulturna baština u kojoj je ona upisana kao najveća apstraktna skulptura u Europi u vremenu kada nastaje. Također, jednako važna stvar je način na koji ona nastaje u doba socijalističke Jugoslavije kao jedan projekt koji je poduprt u potpunosti ljudima koji samo financiraju skulpturu. Treća važna stvar je to je jedan inženjerski vrlo zahtjevan posao koji su obavljale dvije važne institucije u Jugoslaviji. Jedan je Brodarski institut iz Zagreba koji nestaje i Vazduhoplovni institut u Beogradu. Inženjeri su se bavili zapravo projektom izdržljivosti na tlak zraka i u zračnim tunelima ispitivali su zapravo samu konstrukciju kako bi osposobili da izdrži i najjače udare vjetra. 21. veljače 1992. u jeku rata srušena je skulptura Vojina Bakića, te je na vijestima javljeno da je srušio jak vjetar. To je demantirao godinama kasnije Hrvatski hidrometeorološki zavod ovjerenim dokumentom koji pokazuje da na taj dan u to vrijeme je zapravo bilo mirno, te je snaga vjetra iznosila od 0 do 1 bufora, koja se po ljestvici hidrometeorološkog zavoda naziva tišina. Iz tog razloga se i projekt naziva Tišina koja je srušila spomenik. U nastavku, dakle, vremenom koje je slijedilo iza toga, čitavu situaciju obavila je tišina. Niti jedna kulturna institucija iz Hrvatske nije reagirala. Vijest se nije proširila u dalju svjetsku javnost, a zapravo mediji također nisu reagirali. Zavladala je tišina, dakle, institucija i medija koji su svjedočili o strahotama i strahu rata koji je zapravo svima zatvorio usta. Godinama nakon toga taj problem je mučio mnoge, ja bih rekla, i mještane koji su doživljavali taj spomenik kao svoj, građane, ljude iz Slavonije koji su davali svoj novac za tu skulpturu, ljude čiji su preci poginuli u Šušnjarskoj bitci, ljudi koji su vezani uz taj kraj u kojoj se skulptura zapravo upisala u krajolik kao jedan važan svijetli moment. Svijetli kažem upravo i zbog toga što je ona reflektirala svjetlost i oni prolazeći svojim putevima i kućama uvijek su doživljavali zapravo tu refleksiju svjetlosti koje sada više nije bilo. I sada kada ih susrećemo i razgovaramo s njima, oni se jako sjećaju tog odbljeska, zapravo sjaja te skulpture koja je nestala. Usprkos tišini institucija koja je zavladala tih 90-ih godina, povjesničar umjetnosti rodom iz Požege Zlatko Uzelac otišao je naravno u svoj rodni kraj i sa tugom konstatirao stanje skulpture, te je zapravo to i dokumentirao, što nam je danas važan moment, a dao je i izjavu vezano za sami slučaj, budući da je došao na lokaciju i razgovarao sa vojnicima koji su je čuvali, odnosno čuvali su tu značajnu, važnu, skupu sada krhotinu koja je postala sirovina. Oni su mu rekli zapravo da su iz 9. puta uspjeli oboriti tu skulpturu i hvalili su se kako su osmislili taj čitav strategijski projekt. On skrhan je zapravo slikao se ispred skulpture, a isto tako imamo i zabilježenu fotografiju sa vojnicima koji su ponosno svjedočili svom činu. Mene su izazovi vezani za ovaj projekt posebno u tome kako bi se u samom kraju gdje je skulptura nastala ponovo afirmirale njezine vrijednosti. Jer to je puno lakše učiniti kroz svjetsku javnost nego zapravo kroz lokalnu zajednicu. Govoriti o toj skulpturi i o njezinom nekom obliku njezinog iscjeljenja je najveći izazov koji je po meni ovdje kroz ovu skulpturu postavljen i kroz ovaj umjetnički rad koji ćemo realizirati. Izložba Tišina koja je srušila spomenik bavi se spomenikom u nastajanju, znači od 58. do 68. godine, fotografijama zapravo koje su preuzete iz filma Radovana Ivančevića o Vojinu Bakiću, te zapravo čitavim procesom nestajanja te skulpture i pratećom dokumentacijom koja je vezana uz nestanak skulpture, smrt Vojina Bakića,
Znači tu je zapravo dokumentacija Državnog hidrometeorološkog zavoda, isječci iz novina, članci kojima se zapravo obmanjivala javnost vezano uz činjenicu rušenja spomenika, te brzo, na primjer, jednu od zanimljivosti koje možemo vidjeti je brzojav vezano uz smrt Vojina Bakića koju izražava Franjo Tuđman. Posebno je zanimljiv obzirom da je poznata činjenica sustavnog rušenja spomenika NOB-a. U Hrvatskoj u velikoj mjeri stradali su spomenici koje je izgradio i Vojin Bakić, te je taj sami dokument vrlo zanimljiv za vidjeti na izložbi kako se zapravo onda nakon smrti izražava sućut zbog svega toga. Osim toga, izložba će se baviti na neki način približavanjem situacije koju ćemo dobiti realizacijom instalacije Sandra Đukića na lokaciji Kamenska, te dokumentacijom čitavog projekta u nastavu.